Pa evo, mogu samo kratko komentirati. Poznato mi ono što sam pročitala u današnjim medijima, koliko vidim, riječ je o ranoj fazi istrage. Mogu primijetiti da se spominju dva natječaja, oba za koje su nadležno ministarstvo poljoprivrede i agencija za plaćanja u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju. U prvom slučaju riječ je o natječaju iz takozvane vinske omotnice, a u drugom slučaju riječ je o natječaju koji se financira iz programa ruralnog razvoja. Riječ je o natječaju iz 2020. godine, kad je poljoprivredno gospodarstvo o kojem je riječ dobilo sredstva, a kad govorimo o drugom natječaju, riječ je o investicijskom natječaju koji je objavljen prošle godine i za koje je gospodarstvo dobilo odluku odbija. Možda se nismo razumeli, osim uskog i vjerojatno češnjog slučaja Tolušića, da li se još neki slučajevi i još nekakve ugovori tamo češnje po vašem ministarstvu? Ovdje je riječ o istrazi koju je pokrenuo Ured europskog javnog tužitelja, s obzirom da je riječ o natječajima koji se sufinanciraju putem europskih poljoprivrednih fondova. Ne bih mogla komentirati istrage koje su u tijeku. Reći ću naravno da je ministarstvo koje upravlja sa milijardama što fondova, što sredstava iz državnog proračuna, često podloženo različitim upitima, predstavkama, da je naša zadaća na te upite odgovarati i isto tako svojim radnjama dokazivati da se sustav unapređuje, da radi ispravno i da su svi jednaki pred zakonom.